Dragi šestaši, dobar vam dan. Dobrodošli na sat tehničke kulture Šestog rasta. Ja sam Katica Mikloj Ovčević, učiteljica tehničke kulture. Danas ćemo nastaviti s izradom makete sobe. Pravilno ćemo pripremiti radno mjesto, pravilno rukovati alatom, primjenjivati mjere zaštite na radu i izrađivati praktičan rad. Maketa sobe koju ćemo izraditi neće imati sve zidove, imat će samo one zidove koje imaju otvore, vrata i prozore. Evo, to se vidi i na ovom videu. Ostaće nam samo oni zidovi koji imaju otvore. Isto pogledajte, na desnoj strani je skiciran tlocrt ove sobe i vidite isto da su to zidovi. Izrađujemo samo one zidove koji imaju prozore i vrata. Kad se sastave te pozicije koje ćemo danas izrezati, dobit ćemo maketu sobe. Ovako izgleda maketa moje sobe. Danas ćemo pripremiti sve tri pozicije, a sljedeći put ćemo ih sastaviti u cjelinu prema sastavnom crtežu. Ovdje je skica pozicije broj 1, odnosno poda. Ovdje je prikazana pozicija 2, znači pozicija 2 je zid koji ima otvor vrata. Ovdje je prikazana pozicija broj 3, to je pozicija koja ima prozor. Ono što još morate dodati je jedna okomita crta na sredini prozora, tako da to mjesto izrežemo skalperom i onda ćemo moći prozor i otvoriti. Na ovoj poveznici se nalazi skala procjene pomoću koje ćete procjenjivati svoj rad. Tri su sastavnice vrednovanja: preciznost ocrtavanja, preciznost rezanja i uredno slijepljenje. Naš rad ima tri pozicije. Znači, ako dvije i više pozicija nemaju točne mjere prema vašem radioničkom crtežu, onda, a i ako je odstupanje veće od 1 mm, dodijelit ćete si jedan bod. Ako samo jedna pozicija nema točne mjere, znači odstupanje je veće od 1 mm, dodijelit ćete si dva boda. A ako sve pozicije imaju točne mjere prema tehničkoj dokumentaciji, odnosno vašem radioničkom crtežu, i odstupanje je do 1 mm, onda ćete si dodijeliti tri boda. Kod preciznosti rezanja, ako dvije ili više, odnosno tri pozicije, nisu precizno izrezane, dodijelit ćete si jedan bod. A ako samo jedna pozicija nije precizno izrezana, dodijelit ćete si dva boda. A ako su sve pozicije precizno izrezane, uz dopušteno odstupanje do 1 mm, dodijelit ćete si tri boda. I na kraju, kod urednosti lijepljenja, ako dvije i više pozicija nisu uredno zalijepljene, dodijelit ćete si jedan bod. Ako jedna pozicija, znači samo jedna, nije uredno zalijepljena, dva boda, a ako su sve pozicije uredno zalijepljene, dodijelit ćete si tri boda. Ako vidite da u nekoj sastavnici imate malo bodova, još uvijek imate mogućnost popraviti, napraviti ponovno neku poziciju. Zato je postojala skala procjene, da se vi procjenjujete i onda možete, ako primijetite da nešto nije u redu i da niste zadovoljni, ponoviti to. Za početak trebate zacrtati sve te pozicije na kartonu. Nakon što ih zacrtate, potrebno ih je izrezati. Budite pažljivi kod rukovanja skalperom. Nakon što smo izrezali sve tri pozicije, krećemo s ocrtavanjem otvora. Ovdje je prikazana radionički crtež, skica radioničkog crteža pozicije broj 2 na kojoj se nalaze vrata. I prema tim mjerama moramo na našem kartonu ocrtati vrata. Pripazite na isprekidane crte i na pune crte. Pretpostavljam i sigurna sam da znate da su isprekidane crte za mjesta za savijanje, a puna crta mjesta za rezanje. Na ovom videu je prikazano kako smo mi zacrtavali vrata na poziciji na kojoj se vrata nalaze. Bitno je da koristite dva trokuta, pazite na vrstu crta da ne bi onda krivu crtu, na pokrivoj crti rezali, a pokrivoj savijali. Sad krećemo na zacrtavanje prozora na poziciji
meni je tu tri, na poziciji tri. Kao što vidite, ima tu na sredini prozora još jedna crta. Tu crtu dodajte na polovici, zato jer se vam onda, da vam se prozor može otvoriti. Na ovom videu je prikazano zacrtavanje prozora na materijalu, na onoj poziciji na kojoj se nalazi prozor. Tu smo još docrtali jednu crtu koju odredite na sredini prozora, zato jer nam je potrebna da bi se prozor mogao otvarati. Međutim, tu smo namjerno nešto pogriješili kod primjene vrste crta. Kao što vidite, tu su sve crte pune crte i sad nema one crte koje pokazuju mjesto savijanja. Pažljivo promotrite sad sliku ovu i zaključite koje su crte krivo nacrtane. Znači, krivo su nacrtane one crte koje će se savijati. Nema ih isprekidanih crta. Na ovom videu ću vam prikazati kako se izrezuju vrata. Ono što trebate paziti da se ne porežete, stavite rukavicu i pažljivo rukujete modelarskim nožićem. Po punim crtama se reže, po isprekidanim se savija. Kad savijate, lagano utisnete vrh modelarskog nožića i pazite da ne odrežete taj dio. Na sljedećem videu je prikazano izrezivanje prozora. Sad pažljivo promotrite jeste li točno odredili crte koje su krivo bile ocrtane, odnosno gdje su trebale biti isprekidane crte. I pazite da ne zaboravite nacrtati ovu crtu u sredini, tako da bi se prozor, kad ga izrežete, mogao otvarati. Četiri pozicije su sad spremne i na njih lijepimo kolaž. Možete zalijepiti kolaž, možete i nacrtati ako želite nekakav si uzorak, pa isto tako zalijepiti na vaše pozicije. Isto tako, nakon što su vam izrezane pozicije 2 i 3, pripremite si neki kolaž ili nekakav drugi uzorak koji ćete zalijepiti na karton. Na prvoj slici je prikazan pripremljeni kolaž, a na drugoj slici je taj kolaž već zalijepljen na poziciju. Da bi vam maketa bila ljepša, posebno nacrtajte i prozore pa ih zalijepite. Isto tako i s pozicijom na kojoj se nalazi vrata, napravite istu stvar, možete zalijepiti vrata, nacrtati nekakva vrata kako želite. I sada su sve pozicije spremne i sljedeći puta ih lijepimo u cjelinu, odnosno sastavljamo prema sastavnom crtežu. Nakon što završite neku fazu rada, nemojte zaboraviti procijeniti kvalitetu svog rada. Hvala vam lijepa, doviđenja i vidimo se sljedeći puta.